11. ožujka 2026. Tajlandski teretni brod Mayuri Naree ulazi u Hormuški tjesnac. 23 člana posade na brodu. Upozorenja Iranske revolucionarne garde i IRGC su saslušana. Odluka je bila da se unatoč tome nastavi dalje. 2 projektila, 2 sekunde razmaka između jednog i drugog. Strojarnica se zapalila. Brod je izgubio struju. Sustav za praćenje prestao je emitirati. Posada je ostala u mraku, bez znanja odakle dolaze pucnjevi, bez da išta vide, bez mogućnosti da pokrenu brod. 20 su uspjela izaći i spasila ih je mornarica Omana. 3 se još vode kao nestali. Vjeruje se da su bili točno tamo gdje se dogodila eksplozija. Brod je nekontrolirano plutao dok se nije nasukao na obali otoka Kešm, unutar iranskog teritorija. A znate li kakva je bila reakcija međunarodnih medija? Izvještavanje od 48 sati. Nakon toga prešlo se na sljedeću temu. Ono što želim da danas razumijete nije samo ovaj napad, već ono što stoji iza njega, jer ovo nije bio prvi, ni drugi, ni treći, bio je to 21. potvrđeni napad na trgovačke brodove otkako je Iran zatvorio Hormuški tjesnac za svijet. Danas, srećom, internet pokazuje barem 70% onoga što se događa. A ono što tih 70% otkriva o Iranu je nešto čemu većina kanala još uvijek ne pridaje dužnu važnost. Kako zemlja razorena desetljećima sankcija, bez funkcionalnog ratnog zrakoplovstva, bez površinske mornarice usporedive sa zapadnim silama, kako ta zemlja još uvijek stoji na nogama u ovom ratu, kako je zatvorila najstrateškiji pomorski koridor na planetu i održala to zatvaranje tjednima, to je pitanje. I ono nema jednostavan odgovor. Bit ću izravan o tome što ovaj kanal jest, a što nije. Nisam Bog da bih cijelo vrijeme bio u pravu. Trudim se maksimalno donijeti istinu, ali ponekad su izvori proturječni i to moram priznati pred kamerom, a ne skrivati. Kad pogriješim, to i priznam. Bez brisanja videa, bez pretvaranja da sam oduvijek znao. Ono što ja ovdje radim razlikuje se od velikog dijela onoga što vidite drugdje. Pokušavam pokazati stranu koju gotovo nitko ne pokriva. Iran. Ne zato što sam proiranski nastrojen, već zato što su potpuno neproporcionalna vatrena moć i troškovi stvarni podaci ovog sukoba, a ti podaci ne dolaze do vas kada izvještavanje gleda samo jednu stranu. Možda se nećete složiti s dijelovima onoga što ćete ovdje vidjeti. To je očekivano. Ako ne vjerujete u ono što analiziramo, u redu je, postoje drugi videi. Ali ako želite razumjeti što se stvarno događa s podacima koje možete provjeriti, ostanite. Ako je ovakva vrsta analize s izvorima s obje strane, bez jeftinog senzacionalizma, ono što tražite, pretplatite se sada prije nego što nastavimo, jer ono što slijedi mijenja način na koji ćete razumjeti ovaj sukob. A sljedeći video bit će još važniji. Analizirat ćemo dilemu otoka Karg, odluku koja može riješiti blokadu ili stvoriti najveći energetski šok od 1973. godine. To je pitanje koje svi izbjegavaju. Da biste razumjeli što se sada događa, morate razumjeti što je Iran naučio promatrajući 2 sukoba iz daleka i kako se te lekcije provode danas u stvarnom vremenu. Prva lekcija, Irak 2003. godine. Kada su američke snage uništile iračku vojsku Sadama Huseina u 26 dana, IRGC nije slavio pad regionalnog neprijatelja. Oni su proučavali. Ono što su vidjeli nije bila američka pobjeda. Bio je to priručnik o tome kako ne graditi vojsku. Irak je imao tenkove, topništvo, brojno pješaštvo, sve što se na papiru činilo kao borbena sila. U manje od mjesec dana sve je postalo staro željezo u pustinji. Zašto? Zato što konvencionalna oprema ne preživljava američku nadmoć u zraku. Ako te mogu vidjeti, mogu te uništiti.
Odgovor Irana bio je odlazak pod zemlju. Druga lekcija, Afganistan 2021. godine. Kolovoz 2021. Posljednji američki avioni polijeću iz Kabula. 11 dana kasnije talibani kontroliraju cijelu zemlju, 20 godina rata. Potrošeno $2,3 bilijuna, najveća zračna sila u povijesti čovječanstva. I 11 dana nakon povlačenja, kao da se ništa nije dogodilo, Iran je usvojio ovu lekciju sa svom pažnjom koju je zaslužila. Zračna nadmoć ne kupuje trajnu pobjedu. Rakete koje prežive pod zemljom mogu. Ova dva sukoba nisu samo općeniti povijesni primjeri. Oni su izravno podrijetlo onoga što vidimo u Hormuškom tjesnacu u ožujku 2026. Svaki izbor podzemne gradnje, svaki mobilni lanser, svaki sustav decentralizacije zapovjedanja izgradio je netko tko je proučavao 2003. i 2021. i rekao, nećemo ponoviti te pogreške. I evo podatka koji većina ne povezuje. U lipnju 2025. godine IDF je uništio značajan dio iranskog arsenala balističkih raketa. Zapadni analitičari predviđali su 18 do 24 mjeseca za oporavak. U veljači 2026. 8 mjeseci kasnije, Iran je započeo sukob s otprilike 2500 balističkih raketa. Iznad razina prije rata, netko je sve to ponovno izgradio dok je svijet vjerovao da je sve razmontirano. To je razina otpornosti koju analiziramo. Gledajte, vatrena moć i troškovi ovdje su potpuno neproporcionalni. To je ono što me iskreno iznenađuje u ovom sukobu i to je ono što nitko ne objašnjava kako treba. Pokazat ću vam 5 razloga zašto Iran uspijeva održati pritisak na tjesnac čak i nakon što je pretrpio ozbiljne gubitke. To nije 5 razloga za pobjedu Irana. To je 5 razloga zašto bilo koja analiza koja govori o brzoj pobjedi ignorira stvarnu matematiku. Blokada ne mora biti fizička da bi funkcionirala. Iran ne treba postaviti ratni brod u svaku plovnu traku. Treba samo napadati dovoljno često da osiguravajuća društva povuku pokriće za ratni rizik, a bez osiguranja nijedan komercijalni brodar ne može legalno ploviti. Upravo to se i dogodilo. Osiguravatelji poput norveškog Garda, Skulda, britanskog North Standarda i London P&E kluba otkazali su pokriće za regiju već u prvim danima ožujka. Rezultat, promet tankera pao je s prosječnih 24 broda dnevno u siječnju na samo 4 broda 1. ožujka, od kojih su 3 plovila pod iranskom zastavom. To nije klasična pomorska blokada, to je blokada osiguranja i nju je puno teže razbiti vojnom silom. Geografija je najmoćnije oružje Irana. Tjesnac je širok otprilike 21 nautičku milju na najužem dijelu, ali sva velika plovidba ograničena je na 2 prometne trake od po 2 milje, jedna za ulaz, jedna za izlaz, jer plitke vode i grebeni čine bilo koju drugu rutu nemogućom za supertankere. Iran kontrolira 3 otoka smještena izravno uz te trake, Larak, Kešm i Abu Musa. To nisu obični otoci, to su lansirne platforme s podzemnim bunkerima za protubrodske rakete, brza napadačka plovila i dronove. Supertanker dug 300 metara nema prostora za manevriranje unutar trake od 2 nautičke milje. 0 prostora za izbjegavanje. Ta se geometrija ne mijenja čak ni nakon što uništite 120 iranskih plovila. Mine su najnevidljiviji problem. Procjene govore da zalihe iranskih pomorskih mina iznose između 5.000 i 6.000 jedinica, uključujući pridnene i utjecajne mine koje je tehnički složeno ukloniti. I RGC ne mora iskoristiti sve. Pomorska mina ima jedinstvenu stratešku karakteristiku. Sama mogućnost njezine prisutnosti paralizira promet. 10. ožujka američka vojna obavještajna služba
izvijestila je da je Iran počeo postavljati mine u Tjesnacu. SAD je uništio 16 iranskih plovila za miniranje, prema navodima CENTCOM-a, ali nitko nije javno proglasio da je Tjesnac očišćen od mina. Za komercijalni pomorski sektor ova nesigurnost je funkcionalno jednaka stvarnim minama na cijelom putu. Rojevi brzih napadačkih plovila IRGC upravlja sa 131 plovilom za ophodnju i obalnu borbu. Brza napadačka plovila koja postižu brzinu od 50 do 70 čvorova, daleko iznad brzine bilo kojeg natovarenog supertankera. Taktika su rojevi od 10 do 20 plovila, koja istovremeno napadaju jedan brod iz više kutova, dok druga bacaju mine ispred cilja. Nakon američkih zračnih napada koji su započeli 19. ožujka, CENTCOM je izjavio da je uništio više od 120 iranskih pomorskih plovila. To je značajno, ali preživjela plovila koja djeluju iz obalnih uvala i u plitkom moru i dalje predstavljaju stvarnu prijetnju. Teheranska cestarina, pasivno ekonomsko oružje. Lloyd's List i Fox News izvijestili su da je Iran nekim plovilima naplaćivao do $2 milijuna za prolaz. Za brodove iz zemalja koje se smatraju neprijateljskim, Kine, Rusije, Indije, Iraka i Pakistana, iranski ministar vanjskih poslova Abbas Araghchi objavio je 26. ožujka da će prolaz biti slobodno dopušten. To je stvorilo sustav selektivnog pristupa globalnoj trgovini, temeljen na geopolitičkom svrstavanju. Za to nije potreban nijedan dodatni hitac i prisiljava sve ostale zemlje da izračunaju kolika je cijena ostanka na pogrešnoj strani ove podjele. Evo nečega što većina analiza propušta, a što smatram ključnim za razumijevanje zašto je ovo kompliciranije nego što se čini. Ovaj se obrazac već dogodio ranije, u istom Hormuškom tjesnacu. Od 1984. do 1988. godine, tijekom Iransko-iračkog rata, ono što vojni povjesničari nazivaju rat tankera, koštalo je 451 napadnut brod tijekom 4 godine. Cilj nije bio uništiti svaki brod pojedinačno. Cilj je bio učiniti pomorsko osiguranje dovoljno skupim da paralizira promet. To je ista doktrina koja se provodi danas s tehnologijom nove generacije. Godine 1987. i 1988. Sjedinjene države odgovorile su operacijom Ernest Will, prateći kuvajtske tankere pod američkom zastavom kroz Tjesnac. Deseci američkih ratnih brodova, aktivno razminiranje, napadi na iranske naftne platforme djelomično je uspjelo, ali trajalo je više od godinu dana intenzivne pomorske operacije, a u SS Samuel B. Roberts naletio je na iransku minu 1988. godine. Iran nije stao. Nastavio je djelovati sve do primirja s Irakom u kolovozu 1988. Ključna razlika u 2026. godini, 1987. Iran je bio iscrpljen šestogodišnjim ratom, gospodarstvom u kolapsu i bez tehnologije dronova. U 2026. godinu ušao je u sukob s 4 desetljeća specifičnih priprema upravo za ovaj scenarij. S domaćim sustavima dronova, preciznim protubrodskim raketama i doktrinom asimetričnog ratovanja, izgrađenom specifično za ovo zemljopisno okruženje. Povijesni obrazac nam govori da je ponovno otvaranje tjesnaca vojno moguće za Sjedinjene Američke Države. Također nam govori da je cijena u vremenu, resursima i političkom riziku puno veća nego što bilo koja službena izjava priznaje. Ovdje moram biti iskren jer analiza koja pokazuje samo jednu stranu nije analiza, to je propaganda. Iran ima ozbiljne slabosti u ovom sukobu. Navest ću glavne bez umanjivanja i jedne od njih. Iranska površinska mornarica je teško oštećena.
CENTCOM je izjavio da je uništio više od 120 iranskih pomorskih plovila od početka kampanje 19. ožujka, a 26. ožujka Izrael je likvidirao admirala Alirezu Tangsirija, glavnog pomorskog zapovjednika izravno odgovornog za blokadu tjesnaca. Uklanjanje zapovjedništva uz masovno uništenje materijala čimbenici su koji srozavaju koordinirane operacije. To je stvarnost i ne može se ignorirati. Infrastruktura za izvoz nafte je u opasnosti. Otok Karg, odgovoran za otprilike 90% iranskog izvoza sirove nafte, već je bio meta američkih napada 21. ožujka. Izvozna postrojenja nisu uništena u tom prvom napadu, ali Trump je eksplicitno izjavio da bi ona mogla biti sljedeća meta. Ako izvozna infrastruktura bude pogođena, Iran gubi glavni izvor državnih prihoda, a raketni program košta između 1 i 3 milijarde dolara godišnje u gospodarstvu koje se već suočava s inflacijom iznad 40% i strukturnim sankcijama. Slabost 3. Arsenal je potrošen brže od održivog ritma. Iran je ušao u sukob s otprilike 2500 balističkih raketa i ispalio ih oko 2410 u 10 dana. To troši gotovo cijeli vidljivi arsenal, dok su proizvodni pogoni istovremeno napadani. To je utrka između potrošnje i kapaciteta za obnovu, a podaci iz prvih 10 dana sugeriraju da je Iran gubio tu utrku brže nego što je doktrina predviđala. I ovdje otvoreno priznajem, ne pokazuje se uvijek sve što se događa, što se nalazi u podzemnim raketnim gradovima koji još nisu identificirani. Nitko, ako je pošten, ne može odgovoriti. Ako je odgovor malo toga, sukob završava za nekoliko tjedana. Ako je Iran proveo 20 godina gradeći kako na to pitanje ne bi bilo lakog odgovora, a jasno je da jest, onda je jednadžba potpuno drugačija. Ova nesigurnost nije moje neznanje. To je strateška varijabla koju je Iran namjerno izgradio i to je najvažniji podatak koji svaka poštena analiza mora ostaviti otvorenim. Na temelju dostupnih podataka, evo što ja mislim, ne samo što brojke kažu, već što iskreno mislim nakon dana provedenih s ovim materijalom. Duboko me iznenađuje zemlja koja je bila razorena desetljećima sankcija, koja je izgubila svog vrhovnog vođu, kojoj je uništeno 120 plovila i ubijen glavni pomorski zapovjednik, a da još uvijek stoji i održava pritisak na najstrateškiji pomorski koridor na planetu. To nije ono što se pojavljuje u naslovima, ali to je ono što podaci pokazuju. Hormuški tjesnac može se ponovno otvoriti za djelomično praćeni promet u kratkom roku, ali povratak na onih 20 milijuna barela dnevno od ranije, uz normalan komercijalni promet bez vojne pratnje, zahtijeva političko, a ne samo vojno rješenje. Povijesni obrazac od 1984. to potvrđuje. Scenarij u kojem se izračun potpuno mijenja. Ako Sjedinjene države izravno napadnu infrastrukturu za izvoz nafte na otoku Karg, to bi eliminiralo glavni prihod iranske države, ali bi također uklonilo bilo kakav poticaj za dogovoreno otvaranje. Što se događa s tjesnacem i globalnim cijenama energije u tom scenariju, varijabla je koju nijedna javna analiza nije spremna modelirati sa sigurnošću. S pravom, jer podaci ne dopuštaju sigurnost. I svakim danom koji prolazi, svijet postaje malo opasniji. To nije retorika. To je zapažanje nekoga tko pažljivo prati ovakve sukobe i vidi kako se obrazac ponavlja. Svaki put s destruktivnijom tehnologijom, većim troškovima i manje prostora za pogrešku. Želimo staviti jedno stvarno pitanje u komentarima, ne retoričko, već ono na koje iskreno ne znam odgovor. Što mislite da bi bilo potrebno da Hormuški tjesnac ponovno proradi punim kapacitetom? Diplomatski pregovori, dugotrajna američka vojna operacija kao 1987. godine,
promjena režima u Iranu ili kombinacija stvari koje još ne vidimo? Argumentirajte podacima ako možete, logikom ako nemate podatke. Komentare navijačkog tipa ću ignorirati, ali pravu analizu čitam. Ako vam je ovakav pristup imao smisla, provjerljivi izvori, obje strane, bez lake sigurnosti, pretplatite se. Ovaj sukob neće završiti s ovim videom. On će nastaviti proizvoditi podatke, a kada se podaci značajno promijene, analiza će se ažurirati. Bez brisanja onoga što je bilo pogrešno, bez pretvaranja da sam oduvijek znao. Sljedeći video, dilema otoka Karg. Zašto napad na glavnu iransku naftnu izvoznu infrastrukturu može riješiti blokadu ili stvoriti globalnu energetsku krizu bez presedana od 1973. godine. To je najznačajnija i najmanje analizirana odluka ovog sukoba i možda je već donesena prije nego što je ovaj video objavljen.